Velika svečanost varaždinskog sporta, uručenje nagrada pobjednicima u izboru te priznanje zaslužnim sportašima i sportskim djelatnicima grada Varaždina, održana u Varaždinskom Park Boutique Hotelu u ovogodišnjem je 59. izdanju, privukla posebnu pažnju gostiju i uzvanika koji su svojim dolaskom uveličali ovo druženje. Bila je to još jedna prilika kako bi se naglasili odlični rezultati na gotovo svim sportskim poljima zabilježeni tijekom protekle godine, koja zbog epidemioloških razloga i nije bila najpovoljnija za održavanje natjecanja ili čak treniranja. No usprkos tome, zamjetni rezultati nisu izostali. Kako je naglasio predsjednik zajednice sportskih udruga grada Varaždina Alen Runac, sama zajednica kontinuirano radi kako bi varaždinski sportaši imali što bolje uvjete. Evo, ove godine smo slijedili primjer iz prošle godine kada smo željeli nekako prekoračiti onu epidemiološku situaciju, sastat se ovako uživo, stisnuti ruke na građanima, predati im nagrade jer oni su to sigurno zaslužili, sami ste rekli, po rezultatima koji su bili prošle godine, a evo sad već pola godine prošlo, samo se nižu i novi kvalitetni rezultati, tako nam je drago da se svi zajedno ovdje nađemo. Mi kontinuirano radimo kod zajednica sportskih klubova jer problem vam je u tome da mlađe uzrasne kategorije nisu jedno vrijeme mogli trenirati. Tu se napravila jedna mala rupa, međutim mi sve ulažemo u to da im omogućimo nesmetane uvjete za obavljanje trenažnog procesa. Na taj način koliko smo mogli smo te neke uvjete ispunili, ali evo, sad se vraćamo u normalu pa se nadam da će sad biti dobro. Nagrađenima je u ime grada Varaždina čestitala pročelnica Upravnog odjela za društvene djelatnosti Danijela Vusić, koja je naglasila kako unatoč pandemijskim izazovima sportaši nisu klonuli duhom, već upravo suprotno, marljivo su radili, vježbali i trenirali. Znamo kakve su nam bile posljednje dvije godine, naravno da je to utjecalo i na naše sportaše, na njihov trenažni dio, natjecateljski, međutim oni zasigurno nisu klonuli duhom, marljivo su radili, vježbali, trenirali, neki put i izvan svojih trenažnih dvorana jer to nije bilo zbog epidemiološke situacije moguće, međutim ono čemu danas svjedočimo je to da su oni postigli vrlo visoke ciljeve koje su si najvjerojatnije zadali sami, zato jer inače ne bi mogli drugačije to ostvariti i ovo što je danas je znači njihov cilj, njihov uspjeh. To ne umanjuje niti druge sportaše i sportašice koji su također marljivo trenirali, ali kažem ove godine, odnosno prošle godine konkurencija bila velika i ovo su najbolji od najboljih. Moramo se pohvaliti da stvarno bez obzira na prošle dvije epidemiološke godine često imamo prijeme sportaša, znači sa vrhunskim rezultatima, bez obzira da li se radi o sportašima i sportašicama, da li se radi o cijelim ovoga grupama, znači klupskim sportovima, sportaši i sportašice, osoba s invaliditetom, to samo znači da ih sve to skupa nije pokolebalo, da su imali onaj zdrav duh u zdravom tijelu i da su išli za svojim ciljem. U dijelu proglašenja najatraktivnijih nagrada, nagrada za najsportašicu godine, drugu je godinu za redom pripala atletičarki Klari Koščak. Ovo jako puno mi znači, imam tek 17 godina, a drugi put sam proglašena za najbolju sportašicu. Među tim svim, stvarno, Varaždin je poznat kao grad sporta i po odličnim sportašicama, tako da evo stvarno mi jako puno znači. Taj nastup na seniorskom dvoranskom prvenstvu Europe na 60 metara prepone, zatim juniorska prvenstva Balkana na kojima sam osvojila nekoliko prvih mjesta i juniorsko svjetsko prvenstvo u Nairobiju gdje sam bila peta u sedmom boju. To su neki najbitniji moji rezultati, to je postignuća, ali također rušila sam dosta državnih rekorda, pa evo i to je dosta bilo ovoga bitno. Ti neki prvi nastupi u seniorskoj konkurenciji, to mi je zapravo možda najveći pokazatelj mojeg napretka, pa evo najuspješnija sezona definitivno od svih prije. S obzirom na dosad ostvarene rezultate, nije čudno kako je ovogodišnju titulu najboljeg sportaša ponovno sedmi puta za redom odnio Enes Garibović, član karate športskog kluba Varaždin, a koji je tom prilikom istaknuo kako mu je čast i zadovoljstvo ponovno biti nagrađen ovom prestižnom nagradom. Čast mi je i zadovoljstvo biti nagrađen za najboljeg sportaša grada Varaždina za 2021. godinu. Znamo da svi da je Varaždin grad sporta, grad vrhunskog sporta. To dokazuje iz godinu u godinu gdje se ostvaruju stvarno vrhunska postignuća. I jedno je biti najbolji u svom sportu, a drugo je biti najbolji od svih sportaša u svom gradu kad se zna da je taj grad vrhunskog sporta. Tako da izuzetna mi je velim čast ponovno biti izabran za najboljeg sportaša. Stvarno
konkurencija je bila jaka, vrhunski rezultati, Marin Ranteš, Istok Rodeš, Mateo Žugec, Hrvači, rukometaši, evo i nogometaši sad ulaskom u prvu Hrvatsku nogometnu ligu. Tako da, kažem, sve to daje dodatnu važnost ovoj nagradi i naravno isto tako dodatan motiv za dalje natjecanja, znajući da je najbolji sportaš grada, automatski nekakvi onaj pozitivni teret koji te gura prema naprijed. Dobitnik priznanja Zajednice sportskih udruga grada Varaždina za 2021. godinu u toj kategoriji je Josip Klein iz odbojkaškog kluba Kitro, čija je sportska karijera trajala punih 60 godina. Najbolje seniorske momčadi za proteklu godinu su hrvački klub Vindija te ekipa ženskog rukometnog kluba Koka.